Kada biste mogli zaustaviti taj magični osjećaj srodne duše, primijetili biste, ovo je jezivo. Narcis vas kopira, kopira vaše ponašanje, vaše komentare, izraze vašeg glice i vaš verbalni stil, vaš govor tijela, emocije, humor, sve ono što ste vi. U subtilnim dozama, naravno. Vi to ne shvatate odmah na svjesnom nivou, ali osjećate i pomišljate. Ti si poput mene, ti me nećeš povrijediti. Ali i te kako će vas povrijediti, više nego bilo ko. Na kraju ćete se morati odreći ove fantazije. Efekt srodne duše vas pomalo zbunjuje, a ponajviše oduševljava tokom faze bombardovanja ljubavlju. To je fantazija koju je satkao narcis da bi vas naveo da se osjetite zaista blagoslovljeno što ste pronašli jedno drugo. Kroz njihovu intenzivnu fokusiranu pažnju doživljavate nenadmašnu bliskost i duboko razumijevanje sa ovim drugim ljudskim bićem. Osjećate se viđeno, prepoznato, cijenjeno i osjećate pripadnost. I ne samo to, Narcis koristi svoju nevjerojatnu sposobnost da osjeti i spozna vaše potrebe i ranjivosti, čak i one neizgovorene. Oni vam govore ono što želite da čujete i ispunjavaju prethodno neispunjene želje. Otkrićete da ste odušeljeni, da ste zahvalni primaoci svega o čemu ste oduvijek sanjali, što sigurno znači da ste pronašli svoju srodnu dušu. Sve izgleda tako dragocjeno i opojno. Efekat srodne duše je još jedan razlog zašto postajete zavisni od narcisa, a ta zavisnost je vrlo moćna. Iako prekrasna, to je samo privremena iluzija. Kada procijene vašu vrijednost kao izvor energije i doslovno vas ulove, uvedeni ste u paka od evaluacije, odnosno bezvređivanja. Naravno, efekat srodne duše se i dalje javlja i tokom faze obezvređivanja, ali samo iz ovih razloga. Prvo, efekat srodne duše koji će Narcis izazvati u vama je samo pomoćno oruđe koje ide u sromatsko vezivanje i koje vas također sprečava da ih napustite. Drugo, da stalno radite na tome da budete dovoljno dobri kako biste povratili svoju srodnu dušu onda kada vas Narcis odbaci. U Narcisovom sadističkom umu vi morate da radite naporno da zaslužite da srodna duša ostane uz vas. Šta je to što izaziva efekat srodne duše? Kako je narcisovo oponašanje i ponašanje povezano sa efektom srodne duše? Prvo, upoznajmo se sa terminologijom. Narcisi koriste, odnosno zloupotrebljavaju nešto što se zove mirroring, odnosno zrcaljenje, odnosno imitiranje oponašanje druge strane, odnosno efekat kameleona i mimiku. Oponašanje druge osobe je nešto što svi radimo instinktivno kada osjećamo afinitet prema drugoj osobi. Ovaj termin se odnosi na prepoznavanje aspekata nas samih u drugima, a kroz ovu identifikaciju gradimo bolje razumijevanje sebe i ostvarujemo bolju povezanost sa drugima. Oponašanje znači da vidimo sebe jasnije kao rezultat sagledavanja istine, osobina, ranjivosti i ljepote u drugima. To je način na koji uspostavljamo veze sa drugim ljudskim bićima. Kroz usklađivanje koje se osjeća sa drugim, a posebno u bliskim odnosima, dolazi do osjećaja stapanja vlastitog ja sa bićem druge osobe. Čak i u zdravim vezama, ogledanje u drugima je suštinski aspekt veze i vezivanja za drugu osobu kao i za ljubljivanje. A šta je sa mimikom? Ovo je imitacija ponašanja verbalnih i neverbalnih znakova drugih. I ovo je za većinu ljudi nesvjesna reakcija na društveno povezivanje. Ogledanje u drugima, oponašanje drugih i mimu, mimiku svi koristimo u većoj ili manjoj mjeri. Oni su suštinski za razvoj sopstvenog identiteta i društvenog identiteta i uglavnom su pozitivna ponašanja. Međutim, postoji nešto što se zove narcisoidno oponašanje. Narcisoidno oponašanje je kombinacija oponašanja i mimike koju narcis koristi, mogu slobodno reći zloupotrebljava tokom bomba, bombardovanja ljubavlju i sporadično tokom faze devaluacije odnosno bezvređivanja. Ali umjesto da su to prirodni i pozitivni procesi koji proizilaze iz istinske veze i empatije prema drugima, narcisovo oponašanje je alat koji se koristi za stvaranje efekta srodne duše kako bi vas narcis vezao za sebe, kontrolisao i osigurao zalih energije. Razlozi zašto narcisovo oponašanje treba tretirati drugačije od oponašanja i mimike koju praktikuju emocionalno zdravi ljudi su jasni. Jednostavno rečeno, zato što je u slučaju narcisa to proračunata namjera, lažno je i nanosi vam veliku štetu. Kako narcis koristi oponašanje da vas obradi? Postoji nekoliko razloga zašto je narcisoidno ponašanje obilježje ljubavnog bombardovanja. To uključuje patološku prazninu i nerazvijen identitet, ograničen afektivni opseg i zavist pojedinca sa narcističkim poremećajem ličnosti. Narcis vas tako obrađuje i priprema teren za kontrolu nad vama. Zamislite idealizaciju kao fazu u kojoj se procjenjuje vaša korisnost, a ispit koji nesvjesno polažete kod narcisa je vaša vrijednost kao izvor energije i zalihe nakon idealizacije kada devaluacija odnosno obezvređivanje počne sastoji se od podvrgavanja osobe manipulacijama osmišljenim da postepeno i neprimjetno obrišu vaše granice. Uklanjanje granica olakšava narcisu da uvodi otvorenije zlostavljanje. Da bi mu ovo pošlo za rukom, narcis zna da vas mora potpuno razoružati i pridobiti vaše povjerenje, a to će osigurati putem efekta srodne duše. Pa kako dolazi do ovog makijavelističkog miksa, pitate se tako što narcis koristi svoj kameleonski šarm koji vam je jako dobro poznat i pretvara se da je oličenje svega što ste ikada poželjeli. A zato će im poslužiti efekt srodne duše. Narcis koristi sve moguće metode da vas ubijedi da ste vi zapravo srodne duše kako bi osigurao bržu intimnost i stekao vaše povjerenje. Ovo će se desiti jako brzo u početnim fazama veze. Narcisi djeluju jako brzo. Ova brzina je neophodna jer narcis zna da je njihova sposobnost da održe dojam srodne duše prolazna. Kako se ovo odvija, vi gubite oprez vjerujući u svetost vašeg odnosa i dijelite sa narcisom sve svoje najdublje strahove i ranjivosti. Vama odnos sa narcisom postaje svet, dok narcisu ništa nije sveto. No ovo će brzo dovesti do emotivne katastrofe. Jer dok vi, nesvjesni, uživate u lažnom osjećaju sigurnosti koji vam omogućava da dijelite detalje svog života i svoje tajne sa narcisom, narcis užurbano uklanja prepreke poput vaših granica, mreže podrške, izoluje vas od porodice i prijatelja i drugih faktora koji vam pomažu da održite svoju nezavisnost i autonomiju. Šta više, dok sa povjerenjem i hrabro dijelite sa narcisom ono najvrijednije što imate, narcis užurbano prikuplja sve što mu je potrebno da bi izradio plan za vaše uništenje. Ogoljavajući svoju dušu pred narcisom, vi im nesvjesno pružate neophodne informacije i detalje o sebi, a oni proučavaju ono što će im trebati kako bi preuzeli potpunu kontrolu nad vama i vašim životom. Kako uočiti narcisojno ponašanje? Kada se upoznate sa narcisom, ta osoba će iznositi razne tvrdnje. A za čudu, oni će navesti iste interesovanja, hobije, vrijednosti, nadis, nove koje i vi imate. Preferencije u hrani, muzici, filmovima, knjigama i tako dalje će se poklapati sa vašim. Ne samo to, već će ispasti kao da ste iskusili i neke potpuno iste životne događaje. Riječi, rečenice, fraze koje će naci koristiti su Nikada ranije nisam sreo ili srela nekoga poput tebe. Nikada se prije nisam ovako osjećao ili osjećala. Ja i ti smo potpuno isti. Stvoreni smo jedno za drugo. Suđeno nam je da budemo zajedno. Ti si moja srodna duša. Nemojte me pogrešno shvatiti. Srodne duše postoje i treba da vjerujete u ljubav. Ali ako vam se bilo šta od ovoga dešava u početnoj fazi i ako se sve čini pomalo brzo, budite na oprezu. Zapitajte se šta definiše ovu osobu. Kako bih bi opisala ili opisao njihov identitet? Po čemu se nas dvoje razlikujemo? Nije li malo čudno što smo u svemu tako slični? Ako ne možete odgovoriti na ova pitanja, ovo je veliki znak za uzbunu. Velikodušnost, pažnja, dodvoravanje, ova ponašanja od strane Narcisa osmišljena su da zadovolje svaku vašu želju. No budite iskreni prema sebi. Koliko god da je sve to lijepo, da li vam ikada palo na pamet? Ovo je malo previše, ovo je malo prebrzo. Da li je ova osoba stvarna? Kada biste mogli zaustaviti taj magični osjećaj srodne duše, primijetili biste. Ovo je jezivo. Narcis kopira vaše komentare, izraze lica i vaš verbalni stil vaš govor tijela, emocije, humor, sve ono što ste vi, u suptilnim dozama naravno. Vi to ne shvatate odmah na svjesnom nivou, ali osjećate i pomišljate ti si poput mene, ti me nećeš povrijediti. To tako funkcioniše. Ali te kako će vas povrijediti, više nego bilo ko. Na kraju ćete se morati odreći ove fantazije. Ni srodna duša, ni ljubav vašeg života, čak ni neko ko nije vezan za vas, već je samo Saosjećajni i dobrodušni prolaznik u vašem životu vas nikada ne bi podvrgnuo zlostavljanju kako vas je narcis podvrgnuo. Duboko u sebi vi ovo jako dobro znate. I morate se odreći bilo kakve ideje da je vaš zlostavljač vaša srodna duša. I da napomenem, što je narcis dalje na spektru, to što je maligni, više će koristiti efekat srodne duše.